dobrodošli u voćarski kutak. Jesen je godišnja doba kad voćke miruju, ali ne i voćari. To je vrijeme za mnoge aktivnosti u voćnjaku, a jedna od njih je i sadnja voćki. Jesen je najpogodnija za sadnju, jer nazemni dio voćki miruje, ali ne i korijen. O aktivnosti korijena ćemo više prilikom sadnje. To je i tema današnjeg videa. Vidjet ćemo kako izabrati sadnicu, što je najvažnije da bi nam voćka bila dugotrajna i zdrava, i kako ispravno posaditi, što je podjednako važno. I usput još ponesto toga o tlu, gnojidbi, razmaku sadnje i tako dalje. Vidjet ćemo i koje sadnice nisu dobre i zašto nisu dobre. I koje su dobre i zašto su dobre. I cijeli proces sadnje. Za početak ćemo posaditi šljivu i krušku koje je u nekom centru nabavio moj pomoćnik. Inače, sam proizvodim potrebne sadnice, ali sad trenutno nemam. Zapravo imam nešto nakalemljenih jabuka i bresaka, ali su za sadnju tek iduće jeseni. Sad idemo vidjeti što je kupio. Krenimo. Vidimo da su sadnice jednogodišnje. Što je dobro. Izgledaju jednogodišnje baš ovako, poput šiba. Ne sadite one dvogodišnje ili trogodišnje, one debele. Što ćemo vidjeti sad na ovoj fotografiji. Takve sadnice se teško primaju i pitanje je hoće li preživjeti iduće ljeto. Kod njih je slabija lisna masa i povremeno odumiru grančice, osuše se povremeno, a one nove koje tjera istara tek nekoliko centimetara. A plodovi baš i nisu za pokazati. Iduće na što treba obratiti pažnju je korijen. Nisu baš za najbolju ocjenu, ali su dobri. Najvažniji su ovi sitni, ovi tanki. To su najvažniji korijen na sadnici. Dok ovi debeli, ovi su nebitni. Njih ćemo kratiti što bliže centru. Što je više ovih sitnih, tankih korijena, to je bolja sadnica. Znači, ovo tanko korijenje ne režemo. Njega samo ćemo skratiti da bolje potjera, i koje je izrazito dugačko. Recimo kao ovo, da ne visi to. Dok ovo debelo ćemo rezati, dovoljno je negdje širina štihače u krug. Znači da ne moramo kopati nekakvu rupčagu.
Recimo bi išla primjer ovdje, ova debela isto ovako, ova debela isto, ovu malo skratimo, ovu i sad vidimo ove tanke malo samo za pobudu. Kažem, nije baš najidealnija, mogla bi biti bolja, ali ova će opstati ako je cijelu iduću godinu moram njegovati i zalijevati. Ova šljiva ima malo bolji korijen, a isto ima ove deblje koje ćemo orezati ovako, recimo na širinu otprilike štijače, to ne treba šire, ovako da ne zapinje. Ovo je već neko orezao malo, skratiti to i ovo ovdje. I sad vidimo ove dugačke, sitne, koje ovako malo, malo, samo na mjestima ponegdje skratimo. Kažem, što je više ovih tankih, sitnih, to je bolja sadnica i bolje se prima. E, ova bi recimo sad bila spremna za sadnju. Nadalje, bitno je mjesto kalemljenja. Vidimo tu. Ono treba biti minimalno 30 cm od korijena do mjesta kalemljenja, da bi mogli ispravno posaditi sadnicu. Ova je na granici, nije baš najbolja, ali trebao je biti recimo kalemljenje negdje na ovoj visini. Dok ova druga je čak i lošija, vidimo gdje je kalemljena. To ima, ajmo reći, 20 i nešto centimetara, znači nije idealna. Kaže, mjesto kalema mora biti 30 cm. Sad ćete vidjeti na fotografiji sadnicu koja je loše kalemljena. Znači, ono što ste vidjeli na fotografiji, takva sadnica nije dobra, jer se na onome mjestu gdje se vidi loš kalem, ni ova baš nije najbolja, će nastati nešto kao poput rane i kora će se odvajati. I tu će se uvlačiti razni nametnici i bolesti i ovaj dio, kad ona još poraste, će biti zemljast poput vrbe. Znači, izbjegavajte takve sadnice sa takvim kalemom. Ova bi bila bolja i ova bi bila dobra. I izbjegavajte sadnice koje na mjestu kalema gdje se vidi suhi dio podloge. Ovako je u kosu izvedeno. To su jako loše sadnice, to izbjegavajte. Sad, kad smo orezali korijenje, ovo je dobro, kažem, bilo bi još bolja da je više žilica. Sad ih idemo posaditi. Dok ne iskopamo rupe, sadnice ćemo držati u vodi, kojom ćemo poslije zaliti. Uvijek treba obilno zaliti, bez obzira je li zemlja vlažna ili ne. Što se tiče rupa, ne treba kopati nekakvu rupčagu. Dovoljno je da se sadnica može ovako okretati rupi da ne zapinje, što se tiče širine, a dubine, da je ovo mjesto kalema 10 cm ispod
površine rupe. Vidimo da su rupe već iskopane. Iskopao ih je za kaznu onaj što je kupio ovakve sadnice. Što se tiče razmaka sadnje, on ovisi o podlozi, o broju voćaka, o položaju i načinu obrade. Neka je dobar razmak je 4 metra, osim M9 koje idu na metar i manje, a ovdje sadim na 3 metra, jer meni ne smeta, a inače orezujem i držim užu krošnju, a granu orezujem bliže deblu. Sad idemo provjeriti jel barem dobro iskopao rupu. Prije toga htio bih pitati, jel znate što smo zaboravili? Nismo vidjeli koje sorte majstor kupio. Pa da vidimo. Živa Češka Bistrica. Ne mogu reći da sam zadovoljan. I Kruška Crvena Viljemovka. Ajde, može proći, dobra je. I dobro je što ne treba oprašivača. Ali ipak ću posaditi pored nje jednu klapu koja je dobar oprašivač. Sad idemo provjeriti rupe. Prvo ćemo ovu za šljivu. Ha, vidimo da je dobro da sad još ne dubim, da je ispod nivoa jedno 15 cm, što je dovoljno. Sad idemo saditi, dodati stajnjak. Stajnjak dodajemo sve dok nam ovaj mjesto kalema ne dođe iznad površine. Tako, dodajemo stajnjak. Provjerimo. Paži još malo. Tako. I sad dodajemo zemlju na stajnjak, da nam mlade žilice ne idu na stajnjak direktno. Sve do visine da je otprilike mjesto kalema 10 cm iznad zemlje. To bi bilo već ovo dobro. Ako je, ako zemlja nije dobra, onda je bilo potrebno zasuti žile humusom. Ali ova je za voće dobra, pa ćemo samo ovako zemljom sadnicu držati ravno. Evo vidimo da će biti 10 cm iznad. Kad dovoljno natrpamo zemlje u jednoj ravnini, onda je treba lagano nagaziti, tako, držati ravno. Ako je ne držimo ravno, ako je recimo posadimo u kosu ovako, ona će u proljeće sama sebe izravnati, potraće ovako drugu grančicu,
a ovu će zanemariti i ova će ostati slabije razvijena. Zato ona treba biti ravna, a to ćemo posle još sa kolčićem poravnati. Sad kad smo je ovako lagano posadili, sad ćemo je obilno zaliti. Ovako. Dok se to sve slegne, posadit ćemo drugu sadnicu, a onda ćemo se vratiti na ovu da to završimo. Sad kad je to malo sjelo, sad ćemo još nagrnuti zemlje. I sve dobro nagaziti. S tim da sadnicu držimo ravno i kao da je malo vučemo gore, kao da je želimo izvaditi. Ovako. Vidite, jaka. Evo ga, već je kao tijesto. To bi bilo dobro posađeno. E sad, dodatno gnojidbom iznad zemlje i dodavanjem suhe biljne tvari pokrenut ćemo dodatno rast korijenja. Sad ćemo na džubrici. Jer ovako potičemo i biološku aktivnost tla koja se odvija na temperaturi tla iznad 10 stupnjeva. A gnojidbom i dodavanjem, kao sam rekao, biljne suhe tvari, ono će držati temperaturu tla, a ova suha tvar će spriječiti i isušivanje samog stajnjaka. Ovako. Evo ga. Ovako bi trebalo ispravno posaditi sadnicu. Sad ćemo još samo učvrstiti da je vjetar ne trgajne njiše i zaštititi mrežom od divljači. Prvo ćemo staviti mrežu. Ova vreća od krumpira je jedna od najboljih zaštita protiv divljači. Ćemo to samo malo egzuti, lagano. E, dalje tako. Sad ćemo je učvrstiti s kolčićima. Dobri su ovakvi i bilo koji drugi, kakvi nađete, može i drveni. Može bilo kakav. Ako. Ravno.
Još bih napomenuo da kad posadite sadnicu, ne skraćujete u jesen, kad je stanje mirovanja, niti orezujete. Sve do proljeća. Jer voćka sama po sebi doživi stres preseljenjem i sadnjom, tako da je nanošenje rana stvara dodatni stres. Tako da je ostavite u stanju mirovanja sve do proljeća. Eto ga, to bi bilo to što se tiče sadnje. Volio bih da i vi podijelite svoje iskustva i pitate sve što vas zanima. Vidimo se!